Imali smo prekjučer potvrdu Vrhovnog suda, presude protiv braće Mamić i ostalih okrivljenika i ta presuda, odnosno potvrda te presude izazvala veliki interes javnosti. Ali još veću buru javnosti izazvala je jučerašnja konferencija za medije osuđenika Zdravka Mamića, koji je jako precizno, dakle imenom i prezimenom, vremenom, načinom na koji je to učinio, teretio suce Županijskog suda u Osijeku i predsjednika Vrhovnog suda za navodno primanje mita. Ako je Mamićev iskaz istinit, on je na sebe navalio možda i teža kaznena djela od onih za koje je osuđen. Ako su Mamićeve tvrdnje istinite, ako bi se pokazale istinitim, to bi bio jedan od najsnažnijih udara u same temelje ove države, znači u hrvatsko pravosuđe. Ako bi se te optužbe pokazale istinitim, one ne bi Mamića učinile žrtvom ili nevinim čovjekom, nego još većim kriminalcem koji je ne samo izvlačio novac iz Dinama, nego i novcem potkupljivao suce i što je još strašnije, pokušavao kadrovirati u našem pravosuđu. Ako bi se Mamićeve tvrdnje pokazale točnima, one bi potvrdile ono što smo ovdje često govorili, a to je da na udar hrvatskog pravosuđa ne dolaziš dok imaš političku zaštitu ili, znači, ne dolaziš dok ne dođeš u sukob s nekim tko je moćniji od tebe. To je ono što sve hrvatske građane zabrinjava. To je ono zbog čega mladi odlaze iz Hrvatske. Govorio sam u više navrata da je Hrvatska, i to je jedna zastrašujuća činjenica, ja ne znam kako kolega Bačić s tim može zaspati, kako premijer Plenković s tom činjenicom uopće, kako uopće mogu zaspati, da je Hrvatska vice prvak Europe po percepciji korupcije. Gora od nas po percepciji korupcije jedino Slovačka. Ali znate što se u Slovačkoj dogodilo? Osnovan je posebni sud za suce i državne odvjetnike. I u procesima koji se tamo vode, na udaru su dva bivša ravnatelja policije, glavni državni odvjetnik u čijem je mobitelu pronađena korespondencija s kriminalcima, niz sudaca, zamjenica predsjednika Vrhovnog suda, dva tajkuna, znači Slovačka, i niz političara. Tako Slovačka rješava činjenicu da je prvak Europe po percepciji korupcije. Kako Hrvatska rješava tu činjenicu? Iz dana u dan, znači ovo što se dogodilo i ova konferencija za medije zapravo samo pogoršavaju tu situaciju. A snažnog odgovora iz vlade, iz Hrvatskog sabora na to nema. Imamo samo šutnju, imamo samo nekakve kvazi reforme, izmjene zakona. Što smo mi mijenjali u hrvatskom pravosuđu? To da za izbor predsjednika Vrhovnog suda imamo javni poziv, pa sad imamo sukob između predsjednika države i premijera oko toga. Zapravo je samo borba za zauzimanje bolje pregovaračke pozicije prije nego što sjednu njih dvojica za stol. Ono što nas može izvući je jedino snažan obračun s korupcijom, jedan antikorupcijski paket zakona i odlučnost da se s korupcijom obračunamo. Ili možda najjednostavnije da za sve državne odvjetnike, za sve koji rade u državnom odvjetništvu i u sudstvu, da odredimo da sa 45 godina idu u mirovinu i da ih se tako riješimo i provjetrimo taj sustav. Od onih bivših kadrova iz komunističkog režima do onih koje je kadrovirao, ne znam, Šeks i Bačić. To je jedini način izgleda. Jer snažnog odgovora nema, a mi ćemo taj snažan odgovor zahtijevati. Ja pozivam Zdravka Mamića da ovaj stik koji je poslao na državno odvjetništvo, da ga pošalje antikorupcijskom vijeću čiji sam predsjednik. Hvala.